A vjerovali vi ili ne, dame i gospodo, došlo je vrijeme da proglasimo drugog hrvatskog super talenta. Pogledajmo još jedanput ta lica, puna strepnje, nade, straha i iščekivanja. Gdje ima vjere, ima i nade, kaže se u narodu. A pobjednik prve sezone hrvatskog super talenta Druge sezone hrvatskog super talenta je... Šta sam rekao? Prve. Živiš u prošlosti. Dakle, pobjednik druge sezone hrvatskog super talenta je... Pobjednik druge sezone hrvatskog super talenta je... Viktorija Novosel! Raduj se, veseli se! Pokaži neku emociju, slobodno! Evo je Viksice! I want to play poklona! Evo, tebi jedna utješna nagrada, Viktorija. Koji je osjećaj? Iskreno... ne znam, hvala vam. Ogromna što ste prepoznali ono što sam htjela dati. Ej, došao si do kraja. Sam malo, najgore. Došao si do kraja. Ovoliko novaca ti nije niko mogao baciti u zgrabicu. Da, totalno. Nemojte nikud odlaziti, dragi gledatelji. Vidjet ćemo pobjednički Viktoriji nastup. Dok se Viktorija priprema, Viktorija vrati mikrofon. Aleksandre Olujiću, završio ti na plišanom medi i na 2 igre. Ali za dlaku. A šta reći? Ništa, bolje je pobjedio, svaka čast, čestita Viktoriji. Hvala vama ljudi, publiko. Jel možeš hodati, govori? Ajde, govori, hodaj. Pokaži još taj talent. Pokaži taj talent, hodajući govor. Reci, Aleksandre. Ljudi, hvala svima, hvala mojim navijačima, hvala svima koji su glasali za mene, hvala svim mojim Facebook prijateljima koji sam prihvatio i svaka podrška, stvarno hvala puno svima. Koliko si prijatelja prihvatio? Jedan profil mi je pun, drugi mi je na 200 prijatelja, a otvoren pred 5 dana. Pogledajte koliko je čovjek popularan. Još nešto, publiko, mama, tata, Dragana, svi, ljubim vas svih, stvarno, Luliću, evo vam Zorana Lulića gore, došao je čovjek bez kojeg ne bi došao ovdje. Evo ga. Znači on je trebao biti tu, a ne ti. Onaj koji te prijavio. Stvarno ljudi, hvala svima, hvala, jednostavno hvala.